dijete sa 2,5 godine i 8 mjeseci moralo biti u tuđim kućama, bez oca. Odrastali su bez tate, jer tata je branio domovinu. Danas, kad me moj sin pogleda, vidi tugu i suze. Zbog čega? Zašto? Zašto da nama Hrvatima drugi govori što smo i tko smo? Pa zar mi nismo ponosni narod koji trebamo dići glavu i ne dopustiti da nam tamo neki sud kaže da su naši muževi, sinovi, očevi, zlikovci. Toliko. Pozdrav svim Hrvatima i Hrvaticama diljem svijeta. Posebnu čast i zadovoljstvo imam najaviti ratnog ministra unutarnjih poslova, današnjeg predsjednika Udruge Hrvatska straža, jednog od najvećih hrvatskih domoljuba, Ivana Lekića. Riječi ove gospođe, pa netom prije mene i ja što ovdje, naveli su mi na to da izgovorim, ako bude mogao izgovoriti, jedan natpis na grobu jednog borca. Tamo piše, majko, nisam umro, ja sam samo zaginuo domovinu. Ja sam samo zaginuo domovinu. Bio sam jučer u Zagrebu. Gledao sam kako plaču ljudi. Nisam bio ni na čijem pogrebu. Nisam bio u bolnici da se oprostim s prijateljima. Nisam bio ni na čijoj umjetnici. Bio sam na skupu stop progonu hrvatskim braniteljima. Gledao sam kako plaču odrasli ljudi. Ima li šta strašnije od plaća djeteta u ratu i odraslog čovjeka u miru. A tome svemu smo mi krivi. Reći ću nešto što možda nisam mislio reći. Jesmo li imali oružje u ruci? Što nismo napravili državu koja nam odgovara? Stid nas bilo. I još ću nešto reći, maš tako mislio. Oružje nije daleko od naših ruku ni dan danas. Radi narod Domagoja i Tomislava, narod Zrinskih i Frankopana, narod Bana Šokcevića i generala Štance, narod Jure Francetića i Marka Oreškovića. Ko još ima takove junake? Pogledajte jednu sliku, ne mogu odolje da je ne spomenem. Jedan čovjek, desni na nosu liman, nose se priručna nosila od odsječenih grana na kojima leži hrvatski vojnik mrtav. Četvorica vojnika suboraca ga nose. Dva idu iza. Onaj na nosilima je mrtav. Iza ide kasnije također, nažalost, neprežaljeni Damir Tomljanović Gavran. A desni koji nosi mrtvog suborca je general Ante Gotovina. Nosi mrtvog suborca iz Okučanske šume da ga majka vidi mrtvog. Da otac zna gdje mu leži sin. Čija to još vojska na svijetu ima generala koji nosi mrtvog suborca? Nek takvu sliku pokaže Amerika. Nek pokaže Kina, Rusija, Engleska, Francuska. Nitko osim na svijetu nema generala koji nosi mrtvog suborca. Mrtvog. To je Ante Gotovina. Imao sam čast, što reći nego čast, da budem s tim ljudima i takvim ljudima u istim redovima. Međutim, što se dogodi? Jesmo li se mi sami prevarili stvarajući državu ili nas i netko prevarili? Ili možda ovom narodu ne pripadaju Blago i Robert Zadro?
Ili možda ovom narodu ne pripada Rade Grib. Ili možda ovom narodu ne pripada Miro Barešić i stotine poginulih osoba. Čija je ovo država? Možda Josipovića, Mesića, Jadranke Kosor, možda Šeksa. Ili je ovo vaša država? A šta mi radimo sa svojom državom? Pustili smo, ja sam, vi znate što ja po struci, pustili smo da nam generale brane advokati, kao da su generali branili prostorije Hrvatske odvjetničke komore, a ne Hrvatske. Skupo smo platili svoje vlastite zablude. A gdje smo mi bili kad se brane generali? Jesmo li trebali pustiti iz domovine? Nipošto. I šta bi se dobro? Ništa. Danas bi bili s nama. Da li netko zna kako izgleda ljudska krv ispred čovjeka? Da li netko zna kako izgleda mrtav čovjek? Da li netko zna kako izgledaju više ako ih nismo zaboravili davni i dragi ljudi koji bi isto tako sada rado bili ovdje s nama, ne bi ni bilo potreba ovog zbora, nego bi sjedili negdje u kafiću. Međutim, neću, jer je već rečeno, po jednom čovjeku znanom poidentificirati, otkriti, uhititi i transferirati. Bar 20 općina slavonskih ga je imenovala za počasnog građanina. Kad se sjete oduzimati odličija, kad se sjete oduzimati činove, mada smo mi sami trebali i danas trebamo, koje je još zadržao, ja nisam. Odlikovanje, otkinut ga i bacit dolje. Zašto? Stavit će se opet kad bude netko drugi čelo državu. Otkinute polete i činove i kazat evo vam, jer nisam ih zaradio da biste vi bili, gospodine predsjedniče, na čelu države, nego netko ko voli svoju domovinu i svoj narod. Dosta smo pričali o njima, dopustite mi samo nešto. Ovdje nije rečeno, a mi pomalo zaboravljamo protiv koga smo mi to vratili. Ja ću vas podsjetiti što su rekli naši neprijatelji. General Veljko Kadijević, protiv kojeg sam ja prije 20 dana od državnog odvjetništva u Osijeku dobio službenu obavijest, ne odluku da mogu nastaviti gonjenje, nego službenu obavijest, ne krivim Osječane, da je progon generala Veljka Kadijevića pao u zastavu. To je službeni odgovor. Pa vidite što kaže taj što mu je progon pao u zastavu. Pravcena, doslovno citiram, pravce napada glavni snaga JNA, što neposrednije vezivati za oslobođenje srpskih krajeva u Hrvatskoj. Kakvi su to srpski krajevi u Hrvatskoj? U Hrvatskoj. Kakvi su hrvatski krajevi u Njemačkoj? Kakvi su hrvatski krajevi u Kanadi? Ali možda. U tom cilju ispresjecati Hrvatsku na pravcima Gradiška, Velikica, Bihać, Karlovac, Zagreb, Knin, Zadar, Mostar, Split, najjačom grupacijom oklopno mehanizovanih sredstava osloboditi istočnu Slavoniju, ko smo mi, a zatim brzo nastaviti djelovanje na zapad, spojiti se sa snagama u zapadnoj Slavoniji i produžiti ka Zagrebu i Varaždinu, odnosno ka granici Slovenije. To je plan generala Kadijevića koji je ušao u zastavu. Ne plan, plan još uvijek vrijedi. Ovo mi je bilo važno, dajte mi brzo. Zastarijeva svašta. A kako će se to postići što je isplanirano? To mu govori njegov zamjenik, general Blagoje Adić. Sjećate se onog lombrozovskog tipa. Sjećate se onog kada je s potjernice, pljačkaša i ubojice skinut. Sjećate ga se svi dobro. On kaže ovako, 15. srpnja 1991. godine. Bez obzira na stavove predsjedništva SFRJ,
mi ćemo udariti svom našom snagom. Mi ne možemo više da čekamo i neće više biti povlačenje. Izdajice, a to smo mi Hrvati, treba ubiti na licu mesta, bez milosti razmišljanja. Trupe pod vašom komandom moraju do kraja da izvrše dobivene zadatke, pa makar pritome izginule do posljednjega. Nije važno ako pretrpimo velike gubitke. Mi imamo prednost u naoružanju, a rat ne bira svoje žrtve. Gubitke treba ignorisati. To kaže on, njihov zapovjednik. Treba ih ignorisati. Od sada strahom moramo da prinudimo neprijatelja, ako smo mi na kapitulaciji. A to znači upotrebite sve snage i otvorite vatru na svakoga ko se protivi našim akcijama. Međutim, to nije, kako bi rekli, na televiziji sve. Ovo je, kao što vidite, ćirilica. Donio sam da neko ne bi rekao, Vekić ne govori istinu. A ovdje piše sljedeće. To je intervju generala Andrije Bjorševića, koji je bio na ovom dijelu fronta, našem Slavonskom, koji kaže sljedeće. Da biste vi znali gdje se nalazite, sad će vam reći general Bjorčević. On kaže ovako. Kad su u Osijeku prihvatili našu ultimatu, gospodo, političari osječki, pogledajte arhive, da nije netko zaista ponudio ultimatum iz Osijeka. Za predaju grada general Kadijević je naredio da odustane. Na taj prostor došao sam, to je Srijem istočna Slavonija, kada su ustaške snage uz veliki broj plaćenika krajnje upornom obranom i glavnim snagama čuvali svoju banana državu. To kaže general Horčević. Bilo je veoma teško pronaći prave ljude i jedinice nosioce borbene dejstva. Na moju sreću pronašao sam ih u jedinicama Subotičko, Pančevačko, Mitrovačke brigade i još nekim jedinicama sa prostora Slavonije i Baranje i Srema, kao i u jedinicama teritorijalne obrane u tih krajevima. Posebno želim da istaknem da je u strukturu naših jedinica ušao značajan broj dobrovoljačkih jedinica koje su pristigle iz Vojvodine kao iz doline sve tri Morave. Bilo je tu na hiljade dobrovoljaca koji su stale pod moju komandu. Oni su moji riječ, ne u jedan bi očevići, ne biste uvješili. Posebno su se istakli dobrovoljački odredi Željka Ražnjatovića Arkana. Naravno, predalo se u Vukovaru oko 7000 krajnje ekstremnih ustaša. Kao zamjećujete da se nigdje ne upotrebljava reč Hrvati nego ustaša. Nek nas ne sile da to postanemo. Pa su u Osijeku prihvatili ultimatum za predaju. Ultimatum je prihvaćen, to su objavili hrvatska sredstva informiranja, ja se toga ne sjećam. Veoma mi je drago što Osijek nije doživao egzodus Vukovara i Borova, ali mi je isto tako teško što Srba u Osijeku više nema. Možda ih ima i ovdje, neka ih ima, zašto ne? Zašto ne? A on kaže da ih nema. Osijek je pre drugog svjetskog rata bio srpski grad. Smatram da srpski narod koji je izgubio zapadnu Slavoniju i napustio gradove u Hrvatskoj ima pravo da pored Baranje, istočne Slavonije i zapadnog Srema ima u svom sastavu i Osijek. I da taj grad ostane ono što je vekovima bio, srpski grad. Time bi se pravda bar donekle zadovoljila. To ne može znati Haag, kad to ne znaju ni hrvatska sredstva informiranja, a kamoli hrvatska vlast. Hrvatska vlast o tome nema pojma, jer se ona time ne bavi. I ne zna, ja znam mnoge ljude i znam koliki je njihov intelektualni domet. To je ispod kvocijenta inteligencije za mentalno retardirane osobe. Uostalom, poslušajte. Hrvatska vlast i Hrvatski sabor
izuzijam ne zbog njihovog prisustva ovdje, nego zato što pazim što govorim. Ne zato, oni znaju da im se ne odgovaram. Izuzijam neke ljude. Hrvatska vlast i Hrvatski sabor, kao i gotovo sve hrvatske političke stranke, ili bar njihove vođe, su vele izdajnice. Izdaje, izdaje. Vele izdaje, izdaje domovine. I mi se s tim, gospodo, pomirimo. Ali vidite, na kraju sam sada, to se čini da imam mnogo papira. Meni je draže i osobita čast biti na srpskim potjernicama i optužnicama 1992. godine, biti sada na hrvatskim dokumentima, biti pozivan na saslušanje kao ratni zločinac, nego da sam u Hrvatskom saboru ili u Hrvatskoj vladi. Zašto? Pa jučer u Zagrebu nije bilo nikog živog među tisućama ljudi od straha da iziđu pred svoj narod koji ih je izabrao zbog naivnosti, neopreza, gluposti, ali koji ih krvavo plaća. Bježali su iz vlastitog sabora, nikog živog nije bilo. Nekoliko policajaca koliko se našlo tamo, mirno su stojali i niko od nas nije napravio nikakav incident. Tog incidenta neće biti ni sada, ni od toga. Ja ću vas samo još jednom podsjetiti. Mi zaboravljamo što se je nama dogodilo. A ja bih htio kad bih mogao, vidim ovdje jednog dječačića koji majka pretpostavljam drži, njemu to prenijeti. Zašto? Jer tvrdim da ovdje, gdje je jedan crni, Tomljanović? Je u miru? Mali. Eno ga tamo naprijed. Deda te, dođi bliže sa zastavom. Jesmo li sigurni da je to baš on? Nije li to neki budući Zrinski? Nije li to neki budući Francetić? Nije li to neki budući Ivo Lola Ribar, jedan od najvećih intelektualaca hrvatskih, smaknut onako kako je u njegov grad? Nije li to možda glazbeni talenat? Nije li to možda budući književ? Nije li to kipar? Kako bi rekao pokojni kardinal Kuharić, prije nego smo krenuli, kaže, ne bojte se, bit će Kroacije, ima Kroacije, dok bude vas, onda on nama reče. Ja ću sad reći i onakvi kao što je bio uzeliti Dima Kuharić. Nema straha. Ako se jednom za Boga postrojimo, ako jedan put, bez obzira koliki smo i kakvi smo, prohodamo ovom ovdje ulicom, ono što sam rekao u četvrtom redu, da se čuje naš korak, da vidimo hoće li se prozori otvarati ili zatvarati. Nek se zatvaraju oni koji nas se boje, jer ja bih nekima savjetovao, zaista da nas uplaši. Oni su zaboravili tko smo. Mi smo potomci... Mi smo potomci onih na koje 13 stoljeća nasrću svi susjedi. Mi smo potomci onih koji su se tupli na svim frontovima svijeta. Mi smo njihovi potomci, nešto genetski nosimo u sebi vada. Pokažimo to i prijateljima i neprijateljima. Prijateljima će biti drago, a neprijatelji će se boje. Ali bolje da nas se boje nego da nas žale. Hvala vam lijepa, sretan sam da sam bio danas.